i neki bog te pitao kako se zove iz Osijeka. Profesori sa njihovih fakulteta, tih HDZ-ovaca, prijesnih, ljepljivih, meni dijele lekcije preko televizije i medija, šta smijem, a šta ne smijem napraviti. Dakle, to je totalna pljačka države. Ti ljudi su pijavice, paraziti na zdravom tkivu, ima ga još, hrvatskog naroda, hrvatske nacije, hrvatskog ponosa, hrvatskih mišića, hrvatskih mozgova. To naprosto treba, kako bi rekli moji prijatelji na Krku, hitit java more. Vjerojatno ovdje govore slično. Pa more, s njima. Drugčije ne ide.